Povodom božićnih blagdana, grad Požega dodijelio je jednokratnu pomoć obiteljima slabijeg materijalnog statusa. 150 osoba danas je primilo poklon bonove u vrijednosti od 300 kuna. Gradonačelnik Vedran Eferović poručio je okupljenima kako im s ovom pomoći žele olakšati financijsku situaciju. Prema riječima čelnog čovjeka grada, socijalni program ne treba gledati u okviru ukupnog proračuna. Činjenica isto tako da mi je želja da u idućoj godini izoštrimo određene kriterije u socijalnom programu i da se to radi na jedan još studiozniji i kvalitetniji način. Poklonjeni bonovi bar na kratko će uljepšati predblagdansko vrijeme obitelji Manojlović. Pa eto, kupit ćemo nešto malo u trgovini, tako nešto. Koliko budemo mogli, to kupimo i tako sve. Mijo Gogić iz Dervišage priznaje nam kako mirovina u iznosu od 1100 kuna nije dovoljna za životne troškove njegove obitelji. Teško. Da djeca ne pomognu, ne bi nikako mogu. Tako da jedva izdržim. I puno im hvala za ovo. Požežanin Ivica Krešić zaključuje kako bi bio puno sretniji da je zaposlen nego što prima pomoć. Samo kažem da je posla, nek sam daju posao normalno. Sve će biti u redu. Kaže, nema posla. Ako odbije posao, onda treba sve mu odbiti. Da ništa, nikakva prava nema. U sklopu socijalnog programa danas je u gradskom kazalištu održana i predstava za višečlane obitelji te 19 teško oboljele djece.